Pa ovaj drugi dan Prespa foruma je bila dobra prilika da negdje ojačamo našu saradnju sa zemljama iz regiona i u tom smislu sam se sastao i sa prije svega predsjednikom Hrvatske gospodinom Milanovićem. Od Hrvatske očekujemo jednu snažniju podršku u narednom periodu na našem evropskom putu i dobio sam uvjerenje od predsjednika da će upravo tako i da bude. Sa predsjednikom Albanije negdje smo razgovarali o zaista ovom važnom projektu o izgradnji mosta preko Bojane, način na koji ćemo biti povezani u narednom periodu i to je jedan simboličan način koji će dodatno unaprijediti ekonomsku saradnju naše dvije zemlje i sa predsjednikom i premijerom Sjeverne Makedonije o negdje uspostavljanju ove direktne linije koja je potrebna zaista između Skoplja i Crne Gore koja bi dodatno unaprijedila i razmjenu turista između naše dvije zemlje i zaista ojačala i ekonomsku saradnju. Prosperitetan region Zapadnog Balkana je svima potreban, svima od koristi i upravo negdje i Crna Gora treba u narednom periodu da igra što aktivniju ulogu u tom smislu.